Godinu dana nakon izbora Hercegovačko-neretvanska županija je korak bliže novoj vladi. Nakon teških pregovora svih stranaka koje imaju zastupnike u Skupštini, čini se kako se ide u smjeru formiranja nove vlade između HDZ-a, BiH, SDA te SDP-a, stranaka koje bi mogle osigurati potrebnu dvotrećinsku većinu u Skupštini, a poznat je i prijedlog HDZ-a za mandatarku. Ti razgovori se vode već duže vrijeme. Po našim informacijama oni su negdje u završnoj fazi. Znači, što se tiče Hrvatske demokratske zajednice, tu nema nikakvih nejasnoća. Ostalo je da se partneri unutar bošnjačke kvote dogovore tehnički i oko raspodjele mandata i svega onoga što je bitno za potpisivanje budućeg koalicijskog sporazuma. Znači, HDZ Bosne i Hercegovine će predložiti gospođu Mariju Buharić za premijerku, odnosno buduću premijerku, mandatar kojima zadaću sastaviti novu vladu. Iz SDA i SDP-a navode kako dogovora još uvijek nema, ali da se intenzivno vode razgovori. Dakle, razgovora ima sa svima, ali nikakav dogovor još uvijek nije postignut. Postoje pregovori, postoji velik procenat usaglašenosti stavova i programa. To smo već odavno idemo ka rješavanju stvari koje bi trebale da se riješe u ovih nekoliko dana kako bismo možda dobili sporazum. Ja mislim da je preduslov svih ovih kadrovskih rješenja, da kažem, jedan okvirni sporazum koji će biti put kuda treba sljedeća buduća vlada da ide, koje je zadatke da ima ispred sebe. S obzirom da je Skupština HNŽ-a posljednji put zasjedala 27. travnja, logično pitanje je zašto nije bilo sjednica u proteklih 5 mjeseci. Martinović je istaknuo kako su pregovore o formiranju nove vlade stavili sve u drugi plan, te da je bilo vrlo zahtjevno pronaći 20 od 30 ruku u Skupštini, a Skupština nije mogla ni zasjedati jer nije dobila materijale od aktualne vlade o kojima bi mogla raspravljati. Oporba je zbog toga nezadovoljna. Suština svega je šta bi mi kao skupštinski zastupnici trebali raditi kada nemamo pripremljenih materijala od vlade i ministarstva. Imamo mi šta raditi, imali bi mi šta raditi, ali očito je neka letargija gdje se čeka uspostava nove vlade i svi su perili oči samo prema tome i svima je to kao paravan ovog nerada. Ali ovo bukvalno ne radi, vjerujte, nas je sramota. Politika se može paralelno odvijati, sigurno će se odvijati, ali to nije razlog da imamo zastoj u radu Skupštine. Mi bi bili sretni da radimo 2 puta mjesečno, 3. Znači, nije dobi zastupnika, pokušava se stvarati kriva slika, jer kako ćemo ja i kolega Ali sazvati sjednicu Skupštine, ako na dnevnom redu nemamo materijala koji istamo. O čemu ćemo razgovarati? Svi stvari vrlo jednostavno. Što se tiče raspodjele ministarstava u budućoj vladi, trebala bi se slijediti dosadašnja praksa kako pripada konstitutivnim narodima. Ako se razgovor uspješno konča između 3 navedene stranke, one bi potpisale opći koalicijski sporazum, nakon čega bi se krenulo s procedurom formiranja nove vlade.